Na sastanku je bilo riječi o funkcioniranju Livanjske gradske uprave, suradnji s višim razinama vlasti, projektima koje realizira grad Livno, te planiranim aktivnostima lokalne razine vlasti. Predsjednik HDZ-a BiH dr. Dragan Čović i zamjenica predsjednika Borjana Krišto podržali su planirane aktivnosti koje su čuli na sastanku, na kojem je zaključeno da će dužnosnici viših razina uvijek biti na raspolaganju za bilo kakvu pomoć kada je ona potrebna. Želja je da naša struktura vlasti od lokalna zna da nije sama. Proračunska sredstva razumijem da nikad nisu dovoljna za onaj razvojni dio, za kapitalne projekte, a njih je bilo u obećanjima i s te strane sam s radošću rekao i kad sam se sa kolegicom Krištom dogovarao da ćemo doktoru Čondriću i svim našim ljudima u gradskom vijeću dati maksimalnu potporu za sve projekte koji danas imaju digitalno zelenu boju kad gledate Europu, a mi ćemo to još jednom pojednostaviti. U zadnjih 15-20 godina naši ideali su ovdje vezani bili za prometnu infrastrukturu i tako dalje. Mislim da smo to manje više završili. Sad bi to trebalo pretvoriti u potpuno rješavanje onih životnih pitanja opet. I želimo da Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine preko svojih dužnosnika, konkretno gradonačelnika i svih naših vijećnika učinimo odgovornim politiku Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine prema ovom gradu, naravno i prema županijskom prostoru kada budemo u mogućnosti. Danas smo to u mogućnosti uraditi sigurno na jedan način kakav to zaslužuje grad Livno. Gradonačelnik Čondrić kao domaćin održanog sastanka predsjednika Čovića i zamjenicu predsjednika Krišto upoznao je sa implementacijom izbornih rezultata, aktualnim projektima te političkom situacijom u Livnu. Imali smo, ja bih rekao, jako produktivan i ugodan razgovor u prostorima gradske uprave gdje smo doista artikulirali probleme, sagledali nekakve planove, prije svega infrastrukturne projekte. To su projekti Livna, doista bitni za sve građane Livna, za Livno kao grad. Svi mi želimo bolje Livno, uspješnije Livno na zadovoljstvo svih građana. Posjet predsjednika HDZ-a BiH Čovića i zamjenice Krišto nastavljen je u prostorijama HDZ-a BiH susretom s članovima županijskog i gradskog odbora ove stranke, koji su stranačko vodstvo upoznali sa trenutnom stranačkom i političkom situacijom u gradu i županiji. S obzirom da županijski odbor ne radi u punom kapacitetu, jer nam bivši članovi iz općinske organizacije Tomislav grad i neki iz Kupreca više nisu dio tog županijskog odbora, znači da se održi nova izvanredna izborna skupština za županijski odbor. Ukratko smo upoznali predsjednika o tijeku kampanje i provedenim lokalnim izborima. Ono što je najbitnije, iznijeli smo ono što će gradski odbor raditi u narednom periodu. Za kraj dodajmo da smo saznali da je predsjednik HDZ-a BiH i Hrvatskog narodnog sabora Dragan Čović najavio za 15 dana novi posjet Livnu i Herceg-Bosanskoj županiji.